Zaštitite sebe i svoju obitelj pravilnom upotrebom antibiotika. Sve je veći broj rezistencija na antibiotike diljem svijeta. Time se povećava i rizik da se bakterijske infekcije kod ljudi i životinja teško ili nikako ne liječe. Posljedice su teške i jednako pogađaju ljude, životinje, poljoprivredu i okoliš. Ako neko boluje od neke infekcije, može se povećati broj štetnih bakterija u tijelu. Kako bi se ove bakterije eliminirale ili spriječio njihov rast, ponekad se koriste lijekovi kao što su antibiotici. Pri tome se za različite bolesti primjenjuju različiti antibiotici. Ali antibiotici ne djeluju uvijek. Ako se antibiotici, na primjer, prečesto ili pogrešno koriste, bakterije uslijed toga mogu postati rezistentne. U tom je slučaju riječ o bakterijama rezistentnima na antibiotike. Rezistentne se bakterije mogu prenijeti i na druge ljude. Što možemo učiniti protiv toga? Ako ste dobili antibiotike, točno se pridržavajte doziranja i trajanja liječenja koje vam je propisao liječnik ili liječnica. Ne propuštajte uzimanje antibiotika. Ne dijelite antibiotike s drugim osobama. Vaše je liječenje propisano vama i odgovara vašim osobnim potrebama. Ne čuvajte antibiotike kako biste ih kasnije opet upotrijebili. Vratite zato načeta pakiranja tamo gdje ste ih dobili. Još nešto, sigurno postoje osnovani razlozi zašto vam nisu propisani antibiotici. Protiv virusa, na primjer kod prehlade, antibiotici ne pomažu. U puno slučajeva vaše tijelo ima dovoljnu vlastitu obrambenu snagu, između ostalog i protiv štetnih bakterija. Priuštite si mir i odmor. Antibiotici su vrlo korisni, ali kod pogrešne upotrebe prevladavaju neželjene pojave. Na primjer, antibiotici napadaju i korisne bakterije. Osim toga, mogu se razviti bakterije rezistentne na antibiotike. To može čak dovesti do toga da određene bakterije postanu rezistentne na gotovo sve postojeće antibiotike. Zato, zaštitite sebe i svoju obitelj pravilnom upotrebom antibiotika. Time osiguravate korisno djelovanje antibiotika u liječenju. Ispravna upotreba antibiotika. Zajednička inicijativa Švicarske udruge ljekarnika, Udruge švicarskih liječnika i liječnica, Švicarskog društva stomatologa i Savezne službe za zdravlje.